Iz prvog životopisa Tome Čelanskog. Kad je otac zbog žurnih obiteljskih stvari neko vrijeme izbivao, čovjek je Božji ostao svezan u kućnom zatvoru, a njegova je majka bila s njim sama kod kuće. Ne odobravajući djelo svoga muža, došla je k sinu i umilnim ga riječima oslovila. Kad je vidjela da ga ne može odvratiti od njegove odluke, njezino se majčinsko srce nad njim ganulo. Raskinula je okove, pustila ga da slobodno ode. Prema tradiciji, Franjina rodna kuća nalazila se na mjestu današnje Nove crkve ili ti Chiesa Nuova, sagrađene 1616. godine. Franjin otac Pietro Bernardone bio je trgovac, a majka mu se zvala Pika. Iz izvora saznajemo još i za njegovog starijeg brata Anđela. Izvori nam također donose opisanu scenu da ga je otac zatvorio u kućnom pritvoru. U crkvi ćete vidjeti mjesto na kojem se zbio taj nemili događaj, a nalazimo još i opise kako je Franjo bacao bogatu tkaninu s prozora svoje kuće i tako je dijelio siromasima. Prema jednoj legendi, Franjo se rodio u štali pokraj kuće, na što podsjeća natpis koji ćete vidjeti na vratima oratorija. Razmisli. Odnosi s roditeljima često su teški i zahtjevni. Kakav je moj odnos s njima? Odlazim li u krajnost potpune podložnosti ili pak u krajnost zanemarivanja onih koji su me donijeli na svijet? Za razumijevanje u obitelji i povećanje ljubavi između djece i roditelja molit ćemo na ovome mjestu.